Ćao ljudi, ja sam Filip Dejanović i nalazim se sa Svevom Jerković. Danas radimo zanimljiv video gdje će ona mene šminkat, a dok me šminka radimo dvije istine i jedna laž. Samo, ili je dvije istine i jedna laž? Da. Znači dvije istine i jedna laž. To znači da kažemo tri stvari o sebi i jedna od tih tri stvari mora biti laž. I onda ova osoba mora pogoditi, tipa kažem ne znam tri stvari i ona mora pogoditi jednu od tih koja je laž. Znači testiramo koliko znamo o sebi, a koliko znamo o drugome, a znamo veoma puno. Da. Ti kreni prvi, ja ću kreni sa šminkom, ja ću krenut prvi, ok, znači tri stvari o meni, jedna je laž. Ok, prva stvar, imam crnog psa. Dobro. Imam mlađeg brata i imam još jednu sestru. Nemaš sestru. Istina, dobro. Ti si. Ček samo da kada, prvo ide puder, jel da? Uvijek ide prvo puder. Prvo ide primer. Primer, šta je primer? Kao baza za puder. Aha, okej. Hoću ti stavljati prstima ili je to... Meni okej. Okej, dobro, okej, to je najbitnije. Imam brata, išla sam na faks. Dobro. I prevarila sam dečka. Šta se misliš? Laž je, naravno, prevarila dečka, jel da? Da. Okej, sam već sam gledao šta će sad biti. Kako ćemo ti pogoditi boju? Boju? Pa... Inače, ja se ne znam šminka, evo i Gucci je došla biti u videu. Gledaj, ljubilo se, gledaj kako ima ruž. Da. Da se čela pravi, ima ruž. Sad je puder. Da, sad je puder. A pogodit ćeš, ajde, probaj, potrudi se. Inače, ja ne znam šminkat i ja moram... Rekla si 4 puta. Da, ali nisam rekla za video, rekla sam tebi. Znači, ne znam šminkat, zašto sam... Ja, kako se, znaš kako me uvijek zanima, mislim, ovo nije ono... Nije rasistički, valjda, kao pitao. Kako stavljaju puder crnici? Postoji crni puder. Postoji crni puder? Da. Viš, imam smisla. To mi je uvijek palo na pamet, kako bi taj puder stavljao osoba koja je crne boje, baš bi bilo čudno. Je li ovo moguće? Vrh? Pa nikad nisam vidio, ono uvijek gledam puder, uvijek je te neke ljudske, ono, boje... Ljudske boje! Ne ljudske boje, nego boje kožne. Hoće ovo rezat? Da, reži. Ovo se vjerojatno ne radi prstima, ali... Ne, slomio sam, više od 3 puta sam slomio kost neku. Druga stvar, imam doma snowboard i volim ga vozit kad padne snijeg. I treća stvar, imam curu. Laž je da imaš curu. Da. Lagano, teže bi ti bilo, jel da? Da sam stavio nešto drugo umjesto tog trećeg. Da, ćemo ti stavi periku na kraju. Može. Mogu stavi rozu periku. Može, bit će fora. Ćemo ga natjera da ide na rivu periku. On će objaviti brutalni video na svom kanalu. Radit ćemo neke... Radit ćemo, skočit ćemo se i u rivu, ono u fontanu. To je bio dogovor. Je, još smo ga u Zagrebu sklopili. Sklopili. Pa ime meni. Šta je, bijelo jako? Nije, nego naranđasto. Naranđasto. Još gore. Zabavno mi je šminkat. A zabavnije šminkat druge nego sebe, ili? Da, pogotovo šminkat muškoga vrh. Aj ti još 2 istine, 1 laž. Aj. Tebi ide pogled. Lejzija sam upoznao tako da je išao u školu sa mnom. Krenuo sam snimat kad sam imao 11 godina i kad sam bio mali izgubio sam se u šumi. Laž je da si upoznao Lejzija u školi. Nije. Laž je da sam se izgubio u šumi. Lejzija je išao sa mnom u školu. On je bio 2. razred, ja sam bio 1. Išao smo ti za arhitekta, smo tehničara oboje. I ti si isto arhitekt. Pravi arhitekt. Diplomirani inženjer arhitekture. Jer se zna da je i Adrian. Ozbiljno? Da. Znači svi ljudi koji ne idu na faks idu za arhitekta. Da. Ali on je pokušao ići na faks. Pokušao? Pokušao. To je onda plus mali. Evo ga. Gotovi smo sa puderom. Išli gledam kao lutke, znaš ono katalogu kad uđeš u dućane pa vidiš one lutke koje nose odjeću. Ali vidi koliko sam stavila ekstra pudera, molim vas. Znači, apsolutna pobjeda. Ne bi da sebe idem šminkat. Šta to? Praškasti puder da to fiksiramo. Aj. Dakle, operirala sam nos. Dobro. Ugradila sam implantate u zadnjicu. Kaj znači, u guzicu? Da. Okej. I ugradila sam implantate u prsa. Sise? Da. Dobro. Sada pitanje, muški mogu ugraditi implantante da imaju mišiće kao? Da. Laže da si... Ugradila implantante u guzicu. Da, ipak smo dobri. Da li planiram ugraditi implantante u stražnicu? E, to je već teže pitanje. Da. Kao brašna neko. Oprosti. Ne, sad je ženska brašna došla kao... Okej, ja sam... Samo malo da idemo šta ćemo. Malo nasminkat ovako, malo ćemo... Kako će ti? Taman. Jel ti svi nastavi facu? Šta? S ovim... Ma ne smeta, ja nisam dobro ništa. Oh god, oh Jesus. Ovo si me pitala. Znači prva stvar, volim mačke više od psa, volim aute više od motora i htio bi skočiti aviona. Šta je bilo prvo, voliš? Prvo je bilo da volim mačke više od psa. To je laž. Da. Imam 4 pirsa, imam 6 tetovaža i planiram radi još pirseva. Okej, koliko si rekao tetovaža da imaš 6? Rekao bi da je laž to tetovažama. Da. Koja ti je najdraža tetovaža? Najdraža tetovaža mi je ova. Da. Ali ova ide u kompletu skupa s ovom. Da, gledao sam kad stavila kad su ti noge krvarili i onda stavila tu sliku. Da. To je bilo tak ikonik. Baš je bila dobra slika. Ali ako mogu izabrati među jednu od ove dvije, izabrat ću ovu. Kaj da piše 36? Da. 1996, okej, to je godina tvoje rođenja. Da. Okej, a ovo drugo, 36 je... Sam sad glup, ali... Šta mi je najdraža na svijetu? Najdraže, auti, motori. Da. Šest, to je neko ime auta. Je. Šestica, šta znam? Je, F36. Aaaaaa. Ali ovo nije moje godište, nego godište auta. Godište? Šta je to? Ovo ću izblendat. Bronzar, da naglasimo tvoje divne kosti lica. Ja sam red, okej. Prvi put sam imao curu u maloj školi, znači sa 6 godina. Mala škola? Da. To je vrtić. Aha, wow. Znači, ja imam reći 6 godina. Druga stvar... Ne vidi se na kameri da... Fuck! Druga stvar će biti... Prvi put sam se poljubio u maloj školi, vrtiću. I treća stvar će biti... Rođen sam 99. Laž je da si imao curu u maloj školi. Ne, laž je da sam se poljubio u maloj školi. Koji kurac? Imao sam cura, ali nisam poljubio. A sam je grlio. Bilo mi je dovoljno. Imao sam 3 cure zapravo. 3 cure i stavku sam zagrlio jednom. Ozbiljno, kupio sam im za Valentino one medaljone u srčeku. Ja sam morao 3 taja kupiti jer sam imao 3 cure. Čekaj, imao si 3 cure odjednom? Da. Kad si igrač moguće. Sa 6 godina. I to mi zadnji put da si imao cure. Isuse Bože. Skoro si bolji od mene. James Charles na parhatima. Šta je to? Nećemo ti obrve. Bolje da ja ne radim obrve. Može. Pa ide sada oči. To boli? Ne. Oči i onda radi obrve. Počela sam snimat za YouTube kad sam imala 16 godina. Više volim auta od motora i znam vozit motore. Laž je da si krenula sa 16 snimat. Da. Jer motor znaš vozit sigurno, sam vidio dok si ga vozila. A za aute logično, imaš tetovirano auto doslovno. Da, evo te. Kaj ti se boja sviđa? Za šta? Za oči. O, tu definitivno. Dobro. Jel to Bordeaux kao? Da. Lijepa. Sad je tvoj red. Moj red, ovako. Ovo sam malo sjebala i ovo se sigurno ne blenda ovako, ali ne znam drugačije. No, bit će dobro. Imamo sve dobro. Moj red, prva stvar... Hoćeš malo zlatno? Može. Prva stvar, puno se svađam sa mlađim bratom. Druga stvar, Dino mi je bolje Lejzija. I treća stvar, obožavam filmove. Laže da se svađaš sa malim bratom. Ne. Ali se svađate? Da, jako. Zašto? Jako puno. Pa zato je glup. Čekaj, šta? Pa stalno se sad naporanje, traga, tuč nekad. Wow, očekujem javno ispriku. Ti se ne svađaš sa bratom nikad? Ne. Ozbiljno? Ne, posvađali smo se jednom u životu. Prava braća, pravi brat i sestra. Zašto to radiš? Ne znam, bojim se da ćeš mi iskopati oka nešto. Čekaj, Dino ti je bolji od Lejzija. Ne, rekao sam da je, znači... To je laž? Da, to je laž. Okej. Nećemo staviti u video, ovo ćemo izrezati. Dobro mi je Lejzija poslao poruku. Ali užasno, ja ne znam koji kurac, mislim, on stvarno lijepo izgleda, ima lijepe crte lica, ne znam kako sam ovo uspjela napraviti, doslovno. Hoćeš tuš? Šta je tuš? Ovo crno. Ja mi zaštuširat ćemo, može. Kaj je pisao? I bolje mu je, skoro sam ga ubio, mala izdeca, ovo više izgleda. Kaj je ovo više izgleda kao ovo? Znači, Lejzi, javni pozdrav. Znači, svo troje ćemo snimati Bolesne izazove 2, kad dođete u Split, ako vam se da, i... Ja uvijek dođem, ja ne znam kad je Lejzi došao u Split. Je, ali što radiš danas? Ti za svoj video. Ja za svoj video, skačem u Rivu. Eto. To smo dogovorili kad si ti bija pored nas u Zagrebu. Ovo sad treba biti oprezno, ovo je jako teški dio. Dobro. Znači fulat ćeš. Da, da. Ali stvarno ste mi podrška, vrh. Znači, 2 istine, 1 laž. Mogu služiti... Već sam sjebala. Ko koji kurac. Kako izgleda? Ja sam žensko, ja bi ovo... Zato imaš jednu točkicu, da? Da, ja bi ovo trebala znat, ali ja ne znam, jednostavno ne znam. Samo se nemoj micat, on je kriv, on se mica, briga me. A šta, nemaš ravnu ruku, mirnu ruku ili... Ne znam, jednostavno nemam mirnu ruku. Jel ti vidiš ovo? Znači to bi trebalo izgledati ovako. Da. Pa. Čekaj, odgovorio me. Alo ti mali balavurdane, kad ti dođeš u Karlovac, više jela u Karlovcu nek ti jel, da, i ti jela pička ti materna, i ti si rekla stati u Karlovac pa niš, a pobiću vas sve, mamu vam jedem. Može, samo ti dođi do Splita pa nas onda pobij. Snijemo video, bježemo od Lejzija za život. To doslovno. Na motoru. I driftamo još. Gle Fic, dobro ti je rekao. Samo imamo oko iskopat i bit će okej. Mogu slušat sve od muzike, i metal, i Janu Todorović, i Džanija. Završila sam faks za primaljstvo. Dobro. I želim upisao medicinu. Želim šta nisam upisao medicinu. A, šta nisi? Ja bih rekao da je laž ono za faks, jer mislim da ga nisi završila i da još uvijek ideš. Falija je, napokon je falija. Šta, još uvijek završila si ga? Završila sam, da. Aaaa, viš kako ja to znam. A ko je krivo? Medicinu. Medicinu? Nisi htjela medicinu? Ne, i nikad ne bih upisala medicinu. Išla u školu 10 godina. Šta ti to pre, kao ono? Ne da mi se ići u školu 10 godina. Aha, dobro. Nema šanse. To je istina. Ok, sad sam ja. Kad sam bio mali, imao sam ljubimca ježa. Ali čekaj samo sekund. Čekaj, znači stani. Ljudi! Je li ovo moguće? Zatvori oči. Je li moguće da sam ja ovo napravila? Ja ću se ubiti. Idem se upisao na tečaj šminkanja, ovo je neprihvatljivo. Znači imao sam ježa kad sam bio ko mali. Provodio sam većinu dana igrajući igrice na PlayStationu ko mali. I treća stvar, imam ja piercing. Nemaš piercing. Da. Nemoš? Ne. Čekala sam da pitam koji. Već ti je bilo strava. Doslovno. Ne bi stavio piercing, nije mi to... Mislim, nije da ne bi mogao, nego mi nije mi... Nije mi interesantno. A nisam znao da se naočnica broji pod piercing. Ali ja mislim da će ovaj video biti užasno cringe za gledat radi ovog šta ja radim. Ma neće, zbog toga će biti smiješno. Isus, izgledam ko da si me lopatom šminke pogodio. Izgledaš ko ja kad se samo našminkam. Ovo je bila ureda jebena. Prvi put sam se poljubila kad sam imala 13 godina. Želim odputovat na Tajland i zabila sam se s autom u zid. Što si rekla? Prvo je bilo... Prvi poljubac sa 13 godina. Okej, rekao bi da vaš poljubac sa 13 godina. Misliš da sam se stvarno zabila autom u zid? Da. Stvarno? Pa šta, žla... Zato djeluješ tako. Isuse Bože. Ko da bi se onako zajebanci zabila autom u zid tako. Doslovno bi, ali nisam nikad. Nisi? Nisam. Zamisli. Maska. Trebamo ti stavi neku nevodootpornu jer nećeš ići tako vani. Dobro. Nema šanse. Dobro. Jel možeš držati otvoreno oči? Mogu. Ili ne? Mogu. Ne možeš? Mogu mi samo mi staviti ovo oko. A još samo jedno. Bravo. Dovoljno ti je to. Znači najviše bih htio tići u Tokio sljedeće. Druga stvar je volim ljeto više od zime. I treća stvar je volim više maškare nego Halloween. To treća je laž. Da. Stvarno želiš najviše otići u Tokio? Da, to mi je... Tokio drift? Tokio drift, ja. Nisam propustila niti jednu Ultru u Splitu. Koliko ih je bilo? Bilo ih je... Ja mislim 5 ili 6. 5 ili 6, okej. Slomila sam nogu i želim imat još 2 pasa i mačku. Ja, ovo je baš teško zapravo. U Ultra, čekaj, koliko je, ako je bilo 4-5 tisuća, tad imala šta ono, nekih, kaj, 16-17 godina. Kaj je bilo prije? Prije 16 nego 17, ja mislim 15, tako nešto. Poznavajući tebe, nisi nikad slomila nogu. Da, nisam nikad slomila ništa. Jer ono, znam poznavajući tebe, a još živiš u Splitu, pa ono vjerojatno si nekak ušla. Makar znam da ne smiješ ući, ako imaš manje od 18 godina. Da, nekak ušla. Sad stavi, ne tako, sa ovako. Ja nisam stala tako. Mogu ti malo precrta usta? Možeš. Imam veliku ljubav prema Justin Bieberu. Drugo, najdraži žanr mi je horori. I treće, One Direction mi je bolji od Justin Biebera. Treća laž. Da. Obožavam ja Biebera. Kako brzo pogodi ženska. Sve sam sjebala. Čak sam i usta sjebala, je li to moguće? Nisam niti jednu jedinu stvar dobro napravila. Jesuse, kakve pičke da je. Znaš koja mi je najveća fobija? Da s nekim snimim dobar video i da mi se ono ne obriše. Meni se to desilo 2 puta. Koji će mi biti žensko ime? Fiona. Fiona. Jel tlaš i jednu Fionu na ovom svijetu? Jel se neko zove Fiona? Ne. To uopće ime legit ili samo Shreku bila? Pa postoji sigurno neko koji da se onda da ime Fiona. Nakon kaj pogledaš Shreku. Čekaj. Isuse Bože. Isuse. Znaš koje pitanje imam? Aj, da imam malo slabiju čedas mogu bi baš proći kod cura. Da, i da ja znam šminkati, dobro. Aj ti, još dvije što je. Znači, najdraža hrana mi je tortilja od piletine. Najdraži festival koji sam ikad bio je Ultra. I kad dođem na more, najviše se volim kupat moru. Nije ti Ultra najdraža? Ne, trećem. Ne volim se baš kupat u moru previše. Stvarno, ne volim ni ja. Draži su mi bazeni s vodom. A festivala, ne znam, nijedan mi još nije bio bolje od Ultra. Sada mi zamoraš prat ne samo svoju kosu, nego i tuđu. Bili se rađe ošišana čelavo ili oboja kosu rozu? Ovako rozu. Boja kosu rozu. Stvarno? Čelavo mi jako ružno bi stalo meni. Jel si ikad bio? Kamali. Jel znaš da se želi najviše na svijetu ošišana čelavo? Ozbiljno? Da. Briješ da imaš muda za to? Da. Briješ da ćeš napraviti? Da. A kak čelavo? Baš kao nula ili? Baš. Ovako, tu čelavo? Da, evo ga, da te vidim. A ti znaš koliko će tebi trebati da ti to narasti? Da, ovo mi je onda bilo čelavo i onda mi je trebalo skoro godinu dana da mi narasti. I su izgledam kao Barbie kao ovog ti. Da, Barbie na aparatima. Imala sam više od 3 dečka. Dobro. Ne bi mogla nikad biti sa ženskom i najdraža hrana mi je poma. Kaj je poma? Rajčica. Rajčica u svakom mogućem obliku na svijetu. Isuse, kako je ovo teško zapravo. Aj reći ću to surom. Prvo je lan. Imala si više 3 dečka, manje 3 dečka. Da. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ukoliko vam se svidio, bacite like. Stavite veliki like, pišite komentare, najdraži dio i da li vam izgledam kod cura, to jest bolje da ne izgledam. Ali pišite komentare kako po vama ovo je ispalo. I je sam to dobro odradila. I ja mislim da si u redu odradila. Ne mogu reći savršeno, ali si radila dovoljno dobro. Ti si bio nemiran. Ja nemiran, ja sam bio full miran, ali neka bude. Idemo sada snimat neke njegove izazove. Idemo skakat u rivu i u fontanu. Ukoliko nas Lejzi ne ubije, očekujte sljedeći video. Ja, Secret i Lejzi snimamo. Lejzi u Splitu bolesni izazove. Bolesne. Bolesne, najbolesniji ikad, znači ono kad imaš temperaturu 40, takvi izazove. I to bi bilo to, bye! Ćao!